Vrijedni su Slavonci na zemlji, ali i kada je riječ o čuvanju tradicije. U Županji traje najznačajnija manifestacija tradicijske kulture toga kraja. U Županjskoj Posavini već gotovo pola stoljeća, to je Šokačko sjelo. Sinoć je održana središnja priredba izbor najljepše djevojke odjevene u tradicijsko narodno ruho Šokački cvit 2016. te svečanost otvorenja manifestacije. Svečano otvorenje upriličeno je pod sloganom Idem šorom i pjevam bečarac. A kad Županjci sjelo organiziraju i vrata, a i srca otvaraju mnogobrojnim gostima i zaljubljenicima u tradiciju. Naša Županja ovih dana je velika pozornica raskoši, bogatstva i ljepote izvornih slavonskih običaja, bogate kulturne baštine kojom se stoljećima ponosimo, a utkali smo je u manifestaciju Šokačko sjelo sada već po 49. puta. Kako bismo pokazali ovu svoju baštinu, rado pozivamo i dočekujemo svoje goste. Među gostima se ove godine vidi razlika u odnosu na prošlo, rekao je župan Vukovarsko-srijemski, aludirajući na izostanak visokih državnih dužnosnika na prošlom sjelu. Kao i županski gradonačelnik i župan je zahvalio na dolasku ministru regionalnog razvoja, a posebno predsjedniku Hrvatskog sabora. Također je i naglasio. Znamo da je teška situacija, ali se čuva svoje blago, svoju tradiciju, kulturu, svoju običaj, nošnju, pjesmu, ples, uvijek. Kad je dobro i kad je teško, kad su granate padali danas, kad su poplave i kad je rat, ali Županja i županjski kraj se ne predaje. Ne predaju se i ustraju Županci. Potvrđuje to i činjenica da je prvo Šokačko sjelo u Županji održano 24. veljače 1968. godine, te je do danas preraslo u najznačajniju manifestaciju ovoga kraja. Ima jedan stih, mislim da ide, Šokac jesam, Šokačko mi tilo, samo nosim gospodsko odilo. Ja vas molim da večeras zanemarite. Ja vas molim da večeras zanemarite gospodsko odilo, ako je gospodsko, da zanemarite funkciju. Ja sam večeras došao prije svega kao prijatelj grada Županje, svojih županjaca, svog kolege gradonačelnika. Od onog prvog do sjela kako je danas kroz glavne popratne priredbe prošli su brojni suradnici i sudionici, čuvari baštine i tradicije i upravo zahvaljujući prije svega njima Šokačko sjelo se i održalo te preraslo u poznatu manifestaciju koja osim kulturni, tradicijski ima i turistički, a samim tim i gospodarski predznak. Posebno želim istaknuti važnost čuvanja tradicije, jer po tradiciji, po tim pjesmama, po tim nošnjama, po običajima, od svadbenih do onih čijanja perja, lunjanja kukuruza, pečenja rakije itd. To je ono što nas čini nama samima. To je ono što su naše vrijednosti. Predsjednik Hrvatskog sabora sjelo je proglasio otvorenim, a u svečanosti otvorenja nastupili su Kud Lovor, Trnjani, ženska pjevačka skupina Vranovke, kulturno-umjetnička udruga Kristal Sladorana i kulturno-umjetničko društvo Tomislav i Županje, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matija Gubec iz Tavankuta, te tamburaški sastav Kristali i Šima Jovanovac. Uslijedila je zatim središnja priredba Šokački cvit. Predstavilo se 12 djevojaka odjevenih u narodno ruho kraja iz kojeg dolaze. Prosudbeno povjerenstvo odlučilo je da je Šokački cvit 2016. Roberta Ilić iz Bošnjaka, članica Kuda Branimir. Između ostalog obratila se svojim vršnjacima. Poštuju svoju tradiciju i da ne idu iz Hrvatske, iz svojeg sela kojim se mogu ponositi, jer ima zaista puno toga predivnoga u selu što se može pokazati drugima, što drugi nemaju. Poruka je to koja se savršeno uklapa u manifestaciju utemeljenu na bogatoj tradiciji i kulturi Slavonije. 49. Šokačko sjelo završit će tradicionalno seljačkom zabavom, utorak uoči pepelnice i početka korizme.